Bez puno riječi počeo je proces desetljeća. Za korupciju u slučaju Fimi Media optuženo je petero ljudi, jedna tvrtka i prvi put politička stranka HDZ. Njihov bivši šef u sudnici se najugodnije osjeća u društvu svog bivšeg glasnogovornika Ratka Mačeka. Ne smatram se ni po jednoj točci optužbe krivim i smatram da je konstrukcija. Nakon dugo vremena Sanader i njegova bivša stranka slažu se u jednom. U ime pravne osobe ne smatrate se krivim. Ne osjećam se krivim. Za razliku od njih, četvero optuženih priznalo je krivnju. Da, smatram se. Bivši rizničar, blagajnica HDZ-a i vlasnica tvrtke Fimi Media, tužiteljima su ispričali da su od 2003. do 2009. iz državnih poduzeća, ministarstava, ali i preko donacija, izvlačili milijune eura. Sve preko tvrtke prema kojoj je slučaj dobio ime, Fimi Media. Prvo okrivljenik Ivo Sanader organizirao grupu ljudi koja ima za cilj počinjenje kaznenih djela za koje se po zakonu može izreći 3 godine zatvora ili teža kazna. Tužitelji tvrde da su u HDZ-ovoj blagajni završila 4 milijuna eura crnog novca, no aktualni vrh stranke tvrdi da o tome ništa nije znao. Nismo prebacivali krivicu na nikoga, HDZ nije kriv. Mi smo danas postavili ozbiljne temelje obrane sa vrlo velikim izgledima za uspjeh. Dobro stojimo. U dobre izglede ne sumnjaju ni Sanaderovi odvjetnici, ali strategiju ne otkrivaju. Dolaze, oprosti, samo da ja prođem. Da vas pitamo, jeste... Evo, odvjetnici dolaze, pa će odvjetnici. Nećemo sad komentirati da smo htjeli komentirati i dati neki stav, onda bi dali uvodnu riječ. Jel? Upravo iz određenih razloga si pridržavamo pravo na naknadnu pamet. Slučaj Fimi Medije u sudnici će suočiti bivše i sadašnje HDZ-ovce. Očekuje se da će u procesu svjedočiti i cijeli vrh HDZ-a. Među njima i bivša premijerka Jadranka Kosor, koja je zanimljivo predložena s dvije strane. Sa strane optuženika Ive Sanadera, bivšeg joj šefa s kojim danas više ne razgovara, i sa strane HDZ-a, također optužene stranke koju vodi. Ivana Brkić, Al Jazeera, Zagreb.